zahvaljujem, jedno veliko hvala za naravno mojoj supruzi Nataši, koja mi je dala ogromnu podršku zadnjih 3-4 tjedna, mojoj obitelji, mojoj djeci, mojim prijateljima, stranačkim kolegicama i kolegama. S nekima sam se baš povezao nešto više u zadnjih 3 tjedna i zaista su pomagali jako puno. Čestitam naravno Siniši Kajdašu Dončiću. Nadam se da će zaista voditi stranku u smjeru u kojem je rekao. Mislim da nam je svima u interesu da imamo snažan, jak, ujedinjeni SDP koji će za 4 godine osvojiti nacionalnu vlast. I evo, hvala vam još jedan put za pobjedički SDP.